Posljednji trend među studentima svakako je razvoj vlastitih ideja, aplikacija i poduzetničkih projekata. Pokazalo je to 10 timova na prestižnom globalnom natjecanju Halt Prize 2016. Ove godine održano je na temu izbjeglice, buđenje ljudskih potencijala. Neke od kreativnih ideja socijalnog poduzetništva donosimo u sljedećim minutama. Kuharice izvornih jela iz zemalja iz koje izbjeglice dolaze, portal s vijestima na kojima bi radile izbjeglice te bio kreiran sadržaj namijenjen njima, samo su neke od studentskih poduzetničkih ideja koje su razvijali mjesecima i prijavili na natjecanje Halt Prize, popularno nazvano i Nobelovom nagradom za studente. To je zapravo najveće globalno studentsko natjecanje na svijetu. Sudjeluje preko 25.000 timova svake godine. Svake godine je također drugačija tema, znači Halt Business School svake godine organizira taj Halt Prize Challenge u kojem je cilj riješiti neke najveće probleme, globalne probleme, i trenutno ove godine glavna tema su zapravo izbjeglice. Znači cilj je vratiti njihovo dostojanstvo, pokušati ih zaposliti i afirmirati ponovo društvo. Timovi se imamo 11 timova ovdje na našem veleučilištu. Ideje su stvarno razne, od povezivanja nekakvog networkinga za bolji pronalazak posla do nekakvih paketa za izbjeglice koje njima trebaju tokom zime. Također nalazi se još puno drugih ideja. Vlastite ideje studenti prezentiraju stručnom žiriju, a pobjednički tim odlazi na regionalno finale po osobnom izboru, gdje se s najboljim svjetskim ekipama natječu za nagradu od čak 1 milijun američkih dolara za realizaciju svog projekta. Trenutno u Hrvatskoj smo mi jedini koji se natječemo već 3. godinu, ali od iduće godine voljeli bi da se naravno priključi što više fakulteta, ali mogu se prijaviti svi. Jedini minimalan je da moraju imati 10 timova, znači to je minimalan uvjet. Što se tiče glavne nagrade, ona je 1 milijun dolara. Znači tim koji pobjedi ide u regionalno finale, ako prođe u regionalnom ide u New York na glavno finale, gdje se nalazi 6 timova. I u New Yorku zapravo se bore za 1 milijun dolara koje oni tada pokrenu u svoj projekt i zapravo ulože. To je nekakav poticaj zapravo za pokretanje projekta. Žirije se stavlja od 5 članova i svi su zapravo u toj startup zajednici, startup projektima, i svi su veći poduzetnici, i oni predstavljaju svoje ideje 6 minuta, a 4 minuta su predviđena za pitanja žirija. Tako to funkcionira i na glavnom regionalnom finalu, tako da zapravo je ovdje ista priča. Prezentaciju su studenti veleučilišta izložili na engleskom jeziku sa svim pojedinostima projekta. Tim sastavljen od 3 studenta, Marine, Luke i Viktorije, na ideji vlastitog projekta radio je čak 6 mjeseci. Ideja kojom oni nastoje riješiti izbjegličku krizu, jedan od najvećih izazova modernog doba, zaista je inovativna. Bazirali smo našu soluciju na problemu koju smo primijetili, odnosno da ljudi ovdje koji dođu, što je osnovno, što su svi primijetili, je mobilni telefon i neko znanje iz prijašnjih zemalja. Ono što malo znamo o tim ljudima, zapravo koju razinu znanja imaju, da li su, kako su poslovi imali prije, da li su bili stručnjaci u nekom dijelu, tako na neki način oni postaju samo brojke, neki izgubljeni prostor na papiru. Mi smo odlučili upotrebom blockchain tehnologije, prvo da ih digitalno zapišemo, odnosno dobiju neki identifikacijski podatak, da se vidi, to je ta persona, i na taj način da ih neki način osnažimo da nađu posao. Također, koristit ću ovu tehnologiju, omogućujemo da imaju taj digitalni novčanik, što znači da mogu primati novac i dalje slati novac u inozemstvo svojoj familiji. Što to znači, budući da ti ljudi ne mogu otvoriti nikakvi bankovni račun, pogotovo nema nikakvi identifikacijski podatak, teško im je da će ih iko zaposliti, jer niko ti neće danas dati keš u ruke. Tako da ćemo im tu isto pomoći. Za ovo natjecanje tim naziva Hvala ti. Posebno se pripremio te razvio i virtualnu platformu, odnosno burzu poslova. Napravljenu virtualnu web platformu, odnosno virtual job marketplace, virtualni burza poslova, gdje se može prvo vidjeti ime osobe, kako izgleda, znači neki način dobiti osjećaj, znači te same osobe, njezinu strukturu, koja je, s čim se bavi, i na taj način pokušamo ih spojiti s ljudima koji traže ili, ne znam, craftsmene ili artisance, i na taj način pokušati pomoć većem zapošljavanju. Tim sastavljen od 4 studenata osmislio je portal vijesti čiji sadržaj rade sami izbjeglice. Prvo što bi izbjeglice dobile posao, time bi vratili njihov dignitet ovima koji bi dobili posao, a dalje njihove priče koje bi pisali vratile bi dostojanstvo, bilo bi to tople ljudske priče o nekom čovjeku, na primjer, kojem je pala granata na kuću, a možda je neki potencijalni Nobelovac,
I priča o takvim ljudima mi naprosto vratile svijest da izbjeglice nisu teroristi samo ili kako je nekako javno mišljenje, već da tu ima stvarno potencijala za sve živo. Sve zadatke pomno su isplanirali podijelivši posao. Dva mjeseca smo zapravo razrađivali ideju i podijelili smo se tako da, da je jedan iz tima zapravo urednik portala, jedan se bavi marketingom, jedan PR-om, treći, četvrti se bavi administracijom, logistikom i financijama. Izložiti temu u svega nekoliko minuta pod budnim okom žirija nije bio lagan zadatak, no ishodima su studenti zadovoljni. Zapravo je završilo jako dobro. Zapravo smo čuli nekoliko pohvala od žirija, nekoliko pitanja na koje smo morali odgovoriti i nadam se da je to sve bilo super i da se vidimo u San Francisku. Planova je mnogo i za sljedeću godinu, a svi se nadaju kako će se ovo globalno natjecanje proširiti po svim hrvatskim fakultetima, budući da su studenti iz Hrvatske poznati po inovativnim idejama koje svakako konkuriraju onima na svjetskoj razini sveučilišta. U nastavku donosimo novosti iz područja znanosti i obrazovanja.